Učestale promjene iskaza mogle bi se same po sebi također smatrati jednim oblikom kaznenopravne odgovornosti, jer se može smatrati da se time želi ili opstruirati sama istraga ili utjecati na daljnji tijek kaznenog postupka. Evidentan je strah Andreja Plenkovića od Ureda europskih tužitelja i smatramo da upravo ova afera može imati, ukoliko se pravovremeno otkrije ključe, utjecaj na rezultate sljedećih parlamentarnih izbora. O tome kakva je ovdje uloga ministarstva nešto malo više će reći Anka Mrak-Taritaš. Dakle, kad govorimo o ovoj aferi, onda imamo tri opcije. Jedna je politički kontekst, to je ovo što je kolegica Orešković govorila. Drugo je uloga ministarstva i treće je zapravo stručna posljedica svega toga zajedno. Dakle, riječ je o 19 milijuna kuna. Samo da probamo razumjeti, svi razumijemo 5 ili 10 tisuća kuna, govorimo o kunama, neću, mi smo pretvarili to u eure. 19 milijuna kuna, za to se mogu napraviti dva vrtića. Samo da shvatimo o kojim novcima je riječ. Ministarstvo je naručilo posao i ono što mi ne dvojimo, u trenutku potresa u Zagrebu, još malo pa će biti 4 godine, 3 godine od petrinjskog potresa, je i bila i logika da se ugovori posao sa Geodetskim fakultetom. Ali onda sve zajedno nije odrađeno kako treba. Dakle, nije se napravila kontrola. U jednom trenutku je trebalo pozvati projektante i reći, ljudi moji, dajte da vidimo to što Geodetski fakultet radi sa svojim strojevima i svim ostalima, da li je vama odgovarajuće za posao. Napominjem da u okviru Ministarstva kulture postoje i samostalna služba za unutarnji nadzor, odnosno za unutarnju reviziju, koja je jednako tako mogla napraviti i odraditi posao je vidjeti da li su adekvatno utrošeni novci i da li za te novce što se plaća se dobije adekvatan materijal. Ministrica je, ja ću se referirati na intervju koji je dala u nedjelju, je rekla, pa to je kao da naručite projekt, pa sad koliko projektanta radi, koje je vrijeme, koliko je to sve zajedno, vi ne kontrolirate. To nije istina. Svako od vas kad naruči od nekog projekta, svako od nas kad naruči projekt, važno vam je ko radi, važno vam je rok i važno je koliko košta i važno je da ono što ste naručili dobili. Ja sam otišla korak dalje, pa sam malo razgovarala s svojim kolegama, arhitektima i pitala, dajte mi recite taj materijal koji se nalazi u Ministarstvu kulture, koji je vama na raspolaganju, koji su neke imaginarne točke u cloudu, kako on vama služi za uopće da radite projekte obnove, jer je bilo osnov da se rade projekti obnove. Onda su rekli da prvi materijal koji je bio u ministarstvu, da uopće nisu znali da postoje snimke, onda kad su doznali da to postoje, onda su vrlo teško dolazili do njih i onda kad su došli do njih, ono što je bio problem da nisu imali adekvatni softvere, adekvatne uređaje na kojima bi to sve zajedno mogli vidjeti i primijeniti u daljem projektiranju, tokom vremena se je to promijenilo. Primjera radi, nisu sve kuće snimljene. Za jednu kuću za koju ja imam podatak, kuća je negdje, dakle, zaštićeni spomenik kulture, ima 5000 kvadrata neto i iznos za koji je napravljen isti takav posao kao što je radio Geodetski fakultet je bio 172.000 kuna. Samo da shvatimo kontekst o kojem je riječ, s tim što se je dobio kvalitetan materijal nego što je radio Geodetski fakultet. Tri stvari koje su važne iz ove cijele priče. Prva stvar, premijer Plenković se odnosi prema vama medijima, prema nama saborskim zastupnicima i prema građanima Republike Hrvatske, kao da smo svi zajedno, ja ću potrijebiti jednu malo težu riječ, tupasni. Pa je jedina istina njegova istina. Nitko ne smije ništa pitati, nitko ne smije u ništa sumnjati, nego je njegova riječ, riječ kojom trebamo vjerovati, a evidentna nervoza kod njega je zapravo da se boji dvije stvari. Kako izaći na oči Ursuli von der Leyen i druga stvar, mi smo iz Fonda solidarnosti utrošili nešto više od 1 milijardu eura, da će netko u jednom času reći, ajde da vidimo što se tu dogodi. Druga stvar, način na koji ministrica upravlja svojim ministarstvom je, ona reakcija u početku je bila dobra, ali na kraju dana, baš me briga kako se troše novci,
nije ni važno, stvar ide dalje i moje jedno od pitanja koje je išlo prema tom ministarstvu je kako će točno ljudima u ministarstvu služiti svi ti podaci koji su dobili. Jer podaci to su vam snimljene kuće 3D sa svojim oštećenjima, oni služe projektantima. Ne znam kako oni mogu poslužiti ljudima koji rade u ministarstvu, ali možda postoji neki odgovor koji ja u ovom trenutku vidim. I ono što me najviše žalosti u cijeloj priči, Geodetski fakultet. Geodetski fakultet je ustanova gdje se obrazuju ljudi da bi sutra radili. Ustanova koja se treba baviti znanošću. A Geodetski fakultet, njegov dekan i svi profesori su pokazali sljedeću stvar, a to je ono što pokazuju studentima. Važno je da imaš dobre strojeve na vrijeme, važno je da dobro ugovoriš posao pa ćeš onda naći podizvođače koji će ti to napraviti za puno manje i potrošiš javni novac, proračunski novac, novac svih građana za sebe, svoje nekakve interese. I to mi je ono što je najstrašnije. Fakultet je složen da obrazuje ljude. To je nešto o čemu u ovom aspektu uopće ne razmišljamo. Taj aspekt znanosti, ta slika koju Geodetski fakultet je pokazao gdje smo mi došli s našim fakultetom i s našim obrazovanjem. Dakle, imamo ovaj politički aspekt, imamo način na koji se upravlja ministarstvom i imamo ova stvar, dakle fakultet, osnovan za obrazovanje, a zapravo obrazuje ljude kako da krade i varaju. To mi je zastrašujuće.